600.000 građana u 10 godina napusti državu. To je 12% stanovništva. U bilo kojoj državi da 12% stanovništva odseli. To je izvanredno stanje u državi. Mora se naći uzrok, krivac. U Hrvatskoj se zna. Sva istraživanja koja su provedena oko razloga iseljavanja su kazala, dva su razloga za iseljavanja ključna. Prvi je nepravda, bezakonje, drugi je korupcija. Vrlo jasno. Znači mi znamo što je razlog. Znači vladajuće strukture, upravljačke strukture su krive. Znači nema nepoznanica. Na nama je da moramo ustrajati. Jer pazite, nas, ovo ste jako dobro rekli, nas uvjeravaju da to tako mora biti. Ma ko kaže? Da smo mi osuđeni na nekog Jandrokovića koji vrši kriminal u Hrvatskoj pošti. Da smo mi osuđeni na nekakvog Šeparovića, kuma Vladimira Šeksa, koji je glumio predsjednika Ustavnog suda, ima imovinu koju ne može u 6 naraštaja opravdati niti objasniti otkud mu porijeklo imovine. Zna se odakle, taj kriminal smo prijavili, nikad odgovor nismo dobili. Pazite, ako DORH ne odgovara saborskoj zastupnici i predsjednici političke stranke, kako odgovara onda običnim građanima? Ako netko krši zakon, kao što je to recimo premijer Plenković u slučaju Borg činio, onda on mora završiti u zatvoru. Onda ta afera nije gotova dok se ne rasvijetli cijeli slučaj i on i Martina Dalić ne završe u zatvoru. Jer svi dokazi su tu. Za Croatia osiguranje, privatizaciju, svi dokazi su tu. Zoran Milanović bi morao sjediti u zatvoru zbog te privatizacije. Jer to nije bila privatizacija, to je bila kriminalna otimačina. Moja Hrvatska je Hrvatska gdje su svi jednaki pred zakonom. Gdje svatko odgovara za svoja nedjela i biva unaprijeđen za svoja djela. Gdje vi svojim poštenim radom možete napredovati i stvarati nove vrijednosti. I zato svako ko gleda ovu emisiju, ja svakoga pozivam, suprotstavimo se ovome bezakonju, ovo je neizdrživo. Pa nije bez razloga 600.000 ljudi odselilo iz Hrvatske.